Davor Kadošen Mrak 18 godina radi u obiteljskoj medicini, sektoru koji je prvi u dodiru s pacijentima. Upozorava kako je koordinacija liječnika obiteljske medicine dugo ukazivala na manjkavosti sustava. Da mladost neće ostati u obiteljskoj, da se premalo njih javlja na specijalizacije. U domovima zdravlja se kolege vrte na zamjenama, odrađuju dvije ili tri ambulante. Jako dugo se čeka na stalan posao. Sve su to razlozi zašto Hrvatska u ovom trenutku ima svega 2213 liječnika obiteljske medicine, a trećina njih je starija od 60 godina. Resorni ministar Vili Beroš najavio je reformu zdravstva. Liječnički interes za rad u primarnoj zdravstvenoj zaštiti namjerava osigurati povećanjem plaća i nagrađivanjem prema radu. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje dobit će ovlasti za prekidanje bolovanja, koja na godinu poslodavce i zavod koštaju preko 390 milijuna eura. Modernizacija bolničkog sustava podrazumijevala bi i povećanje kapaciteta za palijativnu skrb i dugotrajno liječenje. Zamišljeno je da svaka županija ima po jedan dom zdravlja u kojima bi bile dostupne i usluge specijalista. Bitni dio najavljene reforme trebala bi biti i promjena vlasnika županijskih bolnica. Sve bi postale državne. Spajanje bolnica samo po sebi svakako je korisno. Mi smo to predlagali još davnih godina, jer imamo preveliki broj ustanova za tako mali broj stanovnika. I ono što se dogodi da jednostavno se izgubi kvaliteta sa tolikim brojem, kad se rasprši ta zdravstvena usluga od svih ustanova, onda više nemamo kvalitetu, što nam je itekako potrebno. No, iako se čini kako ministar sluša pritužbe i uvažuje ih kao kritike, kako to rado ponavlja, iz udruge pacijenata ogorčeni su jer nisu uključeni u izradu nacrta reforme, pa stoga opravdano sumnjaju što će to donijeti pacijentima. U saborsku proceduru po drugi je put upućen prijedlog o izglasavanju nepovjerenja hrvatskom ministru zdravstva Viliju Berošu. Hrvatska vlada sve primjedbe odbacila i ustvrdila kako je hrvatski zdravstveni sustav otporan i učinkovit. Zbog smanjenog pristupa na pobačaj, Beroš je u posljednje vrijeme izložen velikom političkom pritisku oporbe. U slučaju da se liječnici pozivaju na zakonsko pravo na priziv savjesti, svaka zdravstvena ustanova obvezna je osigurati obavljanje prekida trudnoće na zahtjev. U stvarnosti nije moguće pobaciti u dvije zagrebačke i još četiri opće županijske bolnice. Problemi su to postojećeg sustava koje Beroš ne zna kako riješiti, pa naši sugovornici s razlogom od najavljene reforme zdravstva imaju mala očekivanja. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.